Moj prvi online trener je bio Coach Summer iz gymnosticbodies.com, to je bilo prije 15 godina i kad su ga pitali jednom prilikom za koju vježbu bi rekao da je best buy od svih vježbi koje su u gimnastici, rekao je Jefferson Stretch. Na internetu ćete naći hrpu videa koji vas uče kako se pregibat pravilno, odnosno kako napraviti deadlift, kako napraviti hip hinge, a malo je videa koji vas mogu naučiti kako se pregibat sa savijenim leđima. Upravo je to ideja Jefferson Stretch vježbe koja je izrazito korisna jer jača multifidiju se same mišiće i rektore na leđima, ali ne samo to, nego te motorički uči kako na ispravan način se savinuti prema podu. Kreće se iz gornje pozicije i sad ideja je, zamisli to kao da ideš kralježak po kralježak prema podu sa idejom da su ti palčevi malo preko tako da možeš stiskat pod. Ideš sa izdahom. Vrati gotov. Traži se maksimalna fleksija. Torakalni dio je gotov. U ovoj poziciji izrazito je bitno da dišeš u svoju kralježnicu, na taj način ćeš maknuti sve moguće spazme. Isto tako ćeš naučiti disati u 360 stupnjeva. Sa svakim izdahom tijeme glave će ti dolazi sve niže niže, ramena su i dalje prema naprijed. Ja zbog potrebe ovog videa gledam ispravno, a inače bi trebala brada biti što više prema kralježnici tako da dobiješ što veću krivulju u kralježnici. Prilikom dizanja prema gore radiš kontrakciju kroz gluteus, jer opet ideš kralježak po kralježak. Glava je unutra. Stišćeš svoj trbuh. Ideja ove vježbe nije da radiš brzo. Ideja ove vježbe nije da radiš sa velikim opterećenjem. Ideja ove vježbe je da naučiš se kretat kralježak po kralježak i da kroz disanje osjetiš kako mišići koji su uz kralježnicu dobivaju veći opseg pokreta. Ključne točke kod ove vježbe su: zadrži stopala aktivnima, palčevi prema gore tako da odi malo preko, koljena ravno, kuk podvijen, gledaj da se savijaš kralježak po kralježak i probaj se kao da pokušavaš se usukat prema naprijed, da dobiješ što veću krivulju u svojoj kralježnici. Prilikom spuštanja i prilikom disanja sve kontroliraj kroz svoje disanje i prilikom tog disanja širi se i ekspandiraj se i u rebrima i u kralježnici. Na taj način ćeš dobiti i dekompresiju, ali ne samo to, nego ćeš i dobiti zdravu kralježnicu kod dugački period godine. Svakako ti preporučujem uz ovaj video da pogledaš i video mrtvoga dizanja ili neki od drugih videa u ovom popisu biomehaničkih pokreta, jer sjeti se, ne postoji pravilan pokret, postoji samo učinkoviti pokret koji ti može osigurati dugovječnost, zdravlje i zato se pretplati, jer na ovom kanalu nećeš dobiti ništa drugo nego informacije koje su utemeljene na iskustvu i moje želje da to podijelim s vama. Šibni ovaj video nekome kome bi ovo moglo biti interesantno.